sve je od Boga dano, sve je njegova volja. Naš život je trenutak, kapljica olujne kiše. Možeš prkosit nebu, skupiti sva blaga svijeta, ali samo jedna ruka tvoju sudbinu piše. Svi ćemo pred njega stati, kad dođe posljednji sud. Ne izusti ime gospodina Boga u zavud. Ne spominji uzalud ime onog koji je ljubav, onog koji je otac svega što oči vide. Njegovo kraljevstvo nema ni kraja ni početka. O blago svakom koji Božijom cestom ide. Svi ćemo pred njega stati, kad dođe posljednji sud. Ne izusti ime gospodina Boga uzalud. I dok ti srce bodu, i dok ti dušu gaze, nemoj proklinjat oca, već trpi i tiho moli. Božija pravda će stići, napušten nećeš biti, jer svaka tvoja rana i našeg oca boli. Svi ćemo pred njega stati, kad dođe posljednji sud. Ne izusti ime gospodina Boga uzalud. Svi ćemo pred njega stati, kad dođe posljednji sud. Ne izusti ime gospodina Boga uzalud. Izusti ime gospodina Boga svoga uzalud. Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Evo nas u trećem danu naših adventskih i božićnih duhovnih vježbi, spoznaj samoga sebe i svijet oko sebe, naslućujući uskrsnu ljubav. S vama je pater Hrvoje Mravak, učitelj Isusovačkih novaka. Mi se zapravo nalazimo u trećem danu ovih duhovnih vježbi, ali ako gledamo kako je te duhovne vježbe podijelio Sveti Ignacije Lojloski, tada smo mi zapravo još uvijek u takozvanom drugom tjednu duhovnih vježbi, gdje u evanđeljima zapravo kontempliramo svojom maštom, osjetima, unutarnjim, pratimo našeg gospodina u njegovim događajima, susretima, kako ih evanđelja donose. I molimo za milost unutarnje spoznaje njegove, njega koji je za me postao čovjekom, da ga više uzljubim i nasjedujem. Dakle, svrha zašto je Sveti Ignacije po Božjem nadahnuću i pomoći onoga što je prije postojalo, prije u crkvenoj duhovnoj tradiciji, svrha je svega upravo to da sve što razmatram ima svrhu da sve više uzljubim gospodina i da ga onda ne samo revnije, nego njemu sličnije nasjedujem. A ono što mi pomaže da mu budem sličan i da upijam njegov način života, življenja i djelovanja i bivanja su upravo kreposti. Rekli smo u prethodnom razmatranju da mi ne razmatramo kreposti odvojene od Isusove osobe, nego mi razmatramo kreposnog Isusa, poniznog Isusa, siromašnog Isusa, velikodušnog Isusa, predanog Isusa za nas, samo požrtvovnog Isusa koji ljubi
Isusa koji oprašta, koji poziva na povjerenje, koji je pun razumijevanja za našu ljudsku stvarnost. U ovom sadašnjem nagovoru učinit ćemo korak dalje o samim krepostima i na kraju ću ponuditi dakle nekoliko tekstova iz Evanđelja koji su vezani za određenu krepost koju netko, svatko od vas želi razviti. Netko će razviti jednu krepost, netko će željeti razviti drugu krepost. I na kraju ćemo proći jedno razmatranje koje se naziva tri vrste ljudi iz duhovnih vježbi svetoga Ignacija. I to razmatranje ćemo povezati prije svega sa krepošću siromaštva, ali i sa nekim drugim krepostima, prije svega unutarnje slobode i nenavezanosti. Ali prije nego što krenemo sam govor o krepostima, evo jedan uvod u to, nešto malo iz mudrosti, dakle, te crkvene duhovne tradicije, posebno monaha prvih stoljeća crkve. Mi smo bili govorili nešto o ispitu savjesti ili egzamenu. Pa evo, pet stadija koji obično slijedi zlo da uđe u naše srce, da nas odvoji od kreposti, od onog puta na koji nas Bog kroz Evanđelja poziva. Jer dva su temeljna stava, o tome smo već govorili u duhovnim vježbama. Jedan je duhovna utjeha, gdje nas zapravo privlači ta unutarnja spoznaja našeg gospodina i njegove vrijednosti, a drugi stav koji nas odvaja od toga i vuče nas od Boga je ta duhovna dezolacija. I tih pet stadija koje zlo slijedi da uđe u naše srce upravo predstavlja način na koji ta dezolacija ulazi u naše srce. I Papa Franjo govori, treba se s Božjom pomoću oduprijeti toj dezolaciji. Neki to prevode sa suhoćom, ali to nije pravi prijevod. Dezolacija su zapravo unutarnji stavovi, nekada straha, nekada nepovjerenja, nekada oholosti, nekada navezanosti na bogatstva, nekada ne znam čega, što nas odvaja od onih stavova Kristovih i od samoga Krista. Prvi stadij kako ta dezolacija ulazi u naše srce je takozvana sugestija. Dakle, dolazi mi neki užitak koji odmah u meni probudi neku potrebu s kojom sam mislio da sam u miru. I dođe mi misao, pitanje, zašto? Kad imam problema s alkoholom, ne bi popio sad nešto. I ja sam u toj sugestiji još uvijek slobodan da je stopiram i kažem ne, toj zlonamjernoj misli. Ili ne znam, odlučio sam postiti ili odlučio sam, imam problema s neumjerenošću u jelu i piću i rekao sam neću jesti iza određene ure, iza 6 sati na večer. I onda mi dođe misao, pa zašto ne piti? Kao što je zmija zavodila Adama i Evu. Pa zar vam je Bog rekao da ne smijete jesti? Ma nije. Ma zna Bog. Dakle, zmija nastavlja. Dakle, Eva se uhvatila za sugestiju i onda zmija koji je puno veći filozof od nas, zlo, dalje nas vodi prema svojoj dezolaciji, odnosno odvaja nas od Boga. Dakle, drugi stadij tog djelovanja zla u našem srcu je razgovor. Dakle, mi smo ušli u razgovor sa tim nekim zlim poticajem. Nasjeli smo na sugestiju zloga. I onda se u nama bude neke slike, sjećanja, kao što je Eva nastavila razgovor sa Satanom. Predam mu je na početku dobro odgovorila, ušla je u razgovor, nije ga prepoznala kao izvor zla i evo, onda je on malo pomalo odveo i skrenuo prema svome. Iz tog razgovora treći stadij na koji zlo djeluje je borba. U meni se počne odvijati borba, vidim sve više u meni prostora zahvaća ta zla misao. Mi smo govorili o onih 8 zlih misli, neumjerenosti, bludnosti, škrtosti, srđbi, onoj nezdravoj tuzi, taštini, oholosti, nemiru i tako dalje. Evo. Dakle, te misli ulaze, dopustili smo im da uđe, nismo bdjeli pomoću egzamena, ispita savjesti na neki drugi način, nismo se uzdali u Božju milost i sad u meni se počinju boriti razlozi za i protiv dobrog i loših duha. I onda rogonja tu koristi razno razna opravdavanja koja na kraju krajeva se uvukla u našu kulturu racionalizacije. Naprimjer, alkohol će ti pomoći da bolje radiš, evo ova hrana koju si odlučio da nećeš jesti ti pomoći da sutra ne kloneš i tako dalje. I u toj borbi ti još uvijek imaš dovoljno slobode da kažeš stop, neću ići za tobom, oduprću se i ću Bogu. Ako to ne učinim, dolazi do pristanka
A to je zapravo grijeh, moralna krivnja, dakle piću, ješću, ići u ovaj porok na internet i tako dalje. Griješit ću bludno i tako dalje. I ako čovjek ustraje kasnije u tom grijehu, u pristanku na određeno zlo, s vremenom se razvije, i to je peti stadij, loša navika, a to je dakle nekontrolirana prisutnost ranije počinjenih grijeha u mome pamćenju. I kad se stvori loša navika, nije dovoljna neka askeza, post da se oslobodim, nego čak je nekad potrebna i terapija. Ali Bog nas nije ostavio zarobljenike ovog zla koje ulazi u naše srce. Da je, mi bi već davno postali robovi zloga. Nego dao nam je neke alate, sredstva da se borimo. Jedan od njih je ta Isusova riječ i poziv bdijte. Bdijte da ne upadnete u napast. Dakle, bdijenje znači redovito svaki dan u 10 minuta pregledati svoj dan i vidjeti koji šta se u meni događalo i šta mi je donijelo život, jedna stvar, jedno iskustvo, šta mi nije donijelo život. I onda postajem tako povezan s Bogom, prepoznajem Boga i On mi pomaže svojom milošću da budem duhovno trezven i pozoran i da itekako razlikujem koje misli, koje neke emocije, osjećaje su došli od zloga i vode me zapravo u propast, a koje me vode životu, Bogu, radosti, smislu, nadi, snazi, miru i tako dalje. Dakle, bdijte, budite svaki dan povezani s Bogom kratko, ali svoj život mu donosite. I to je plod ovih duhovnih vježbi, takozvani egzamen. Drugi stav nekako protiv tih napasti i tog ulaska zloga u naše srce je ono što je Isus činio nakon kušnje u pustinji. Dakle, Isus je kontra napasti zloga koristio riječi Svetoga pisma. Isus to ne je koristio riječi Svetoga pisma. Zar nije rečeno anđeli će doći, a Isus odgovara ne iskušavaj Boga svoga. I tako dalje. Dakle, Isus govori učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca i naći ćete spokoj dušama svojim. Drugim riječima, nemojte sami ići u bitke, nego ja sam ta snaga. Kad sam slab, onda sam ja. Kad si slab, čovječe, jak si ako računaš na moju pomoć. Ovaj život nadilazi naše ograničene ljudske snage. A šta se dogodi kad čovjek već sagriješi? Dakle, Bog mu nudi oproštenje. Ali zao duh koji se zove i tužite ljudi, ga još dublje želi uvesti u nepokretnost, u njegovo blato. I onda mu unosi misli o samoosuđivanju ili samokažnjavanju. Misli potiče o bijesu kontra sebe. Zatim potiče samoopravdavanje. Gorke, bolesne osjećaje krivnje koje svi imaju negdje korijen u nama. I zli to zna. I onda još dublje nas želi odvojiti u toj dezolaciji od izvora života koji je Bog. Ispravan odgovor, Boži odgovor je i tada kad sagrešimo iskreno pokajanje. O tome smo već razmatrali. I dovoljno je vidjeti primjer mnogih raskajanih grešnika u Bibliji, kao što smo sada čuli Zakeja u prošlom razmatranju, zatim one žene uhvaćene u preljubu, svetog Petra koji se raskajao, zatim raskajanog razbojnika na križu, carinika i tako dalje. Trud ovih ljudi je koristan i iskren i takvi privlače milost Božju. Oni neki način doživljavaju utjehu u vidu radosne boli. Da, sagriješio sam, prihvaćam posljedice grijeha, ali Gospodin mi oprašta i vraća mi moj mir. To je ta borba. Mi smo, dakle, naša volja, naša glava, ako ćete, ako ste gledali one animirane filmove gdje ima neka osoba, onda s jedne strane onaj vražičak, vrag, a s druge strane je anđeo. Dakle, mi smo uronjeni u duhovni svijet i na našu psihu, psihofizičku strukturu, svijest, počist, nesvijest i tako dalje, utječu različiti duhovi. Boži duh da me potakne na dobro, zao duh da uništi moju narav. Bog me dakle potiče na kreposti, suprotno zlim mislima. I da mi pomogne na tom putu kreposti, Bog mi nudi jedan dublji pristup. Dakle, ne samo izvana
djelovati protiv neke zle misli suprotnom krepošću, nego prije svega iznutra razvijati svoje osjećaje i emocije u smjeru određenih kreposti. To znači gotovo svakodnevno njegovati svoj pravi identitet. A moj pravi identitet, o njemu smo razmatrali na početku ovih duhovnih vježbi, je ono kakvim ja sebi vidim u iskustvu neke ljubavi. Kad sam ljubljen, prihvaćen, kad je potvrđeno moje dostojanstvo, kad sam nečim obdaren. I ako se pitam kakvim se vidim u takvom iskustvu, tada na površinu dolazi moj identitet. Što sam više svjesni tog svog identiteta, to je slika Božja koju je Bog stavio u mene, to je istina prava o meni, moje ja u Kristu, tada ja postajem slobodniji sve više od tih zlih misli i spreman boriti se za kreposti koji je zapravo plod te unutarnje slobode kojom je Krist oslobađa. Evo primjera nekih tog mog identiteta koje mogu isto u molitvi i možete slobodno potiho s disanjem ponavljati, izgovarati u duhu one molitve srca. Dakle, dijete sam neizmjernog dobroga Boga. Zatim stvoren sam na njegovu sliku i nitko i ništa ne može uništiti moju osobnost. Jer sam blagoslovljena i blagoslovljen od vječnosti. Tijelo sam samoga Boga. Posljedica dobrog rasta tih unutarnjih osjećaja koji zapravo su dio mog temeljnog identiteta je da ja malo pomalo i sve više doživljavam se dostojnim ljubavi. Dakle, u meni na površinu dolazi ono što je Bog stavio mojim dubinama, to je moje osobno dostojanstvo i vrijednost. Postajem sve više pomjeren, kako bi Džiboni rekao, sa sobom i sa svitom. A kao plod to ima određenu dobronamjernost i blagost prema drugima. Jer sam pomjeren sa sobom, mogu biti pomjereniji i s drugima. A to pak kao plod ima veću sposobnost da budem, da ulazim u intimne, zdrave odnose s drugima, a to u meni proizvodi radost. Zato je Papa Franjo često spominje radost. Ali ona podrazumijeva upravo to, sposobnost ući u zdrave osobne odnose s drugima. Koliko, kako imamo problema s time danas. I paralelno s tim rastom mog unutarnjeg identiteta koji se događa, smo već razmatrali pod svjetlom i iskustvima ljubavi, ljudske, Božje ljubavi, mi smo pozvani činiti ono što sveti Ignacije zove agere kontra. Uvijek odabrati ono što je bolje, pa makar bilo teže. Uvijek odabirati vrijednost neku. Uvijek odabirati Krista. Uvijek odabirati krepost. I sad ćemo spomenuti popis od 8 kreposti koji se suprotstavljaju onim 8 zlih misli. Dakle, jedna zla misao bila je neumjerenost u jelu i piću. Koja je krepost koju želimo ići suprotno? Suprotna krepost je umjerenost u jelu i piću. Ono što mi pomaže, rekli smo na tom putu, unutarnji osjećaj ili iskustva koja u meni gaje ljubav. Jer ljudi idu često neumjerenost jer se ne doživljavaju voljenima između ostalog. S druge strane, nasuprot bludnosti, iskorištavanja sebičnog, egocentričnog drugoga je čistoća pogleda, čistoća srca, ne neka sterilna čistoća, nego čist pogled. Ja ne dolazim pred tebe sa sebičnim namjerama, nego dolazim tebi, ti želim dati ljubav, a onda primiti od tebe, ako mi je možeš dati u skladu sa našim odnosom. Evo. I onda promatram Isusa čista srca, promatram Isusovu umjerenost. Treća krepost je velikodušnost ili darežljivost. Ona se pak protivi škrtosti, protivi se lakomosti, gramzivosti. Evo. I to je ta krepost koja donosi radost. Promatrajući Isusa ili Gospu koji su velikodušni i darežljivi na svoj način, i ja malo pomalo postajem takav. Nasuprot tuge, one tuge koja se zagnojila u meni, koja nije zdrava, je radost. Radost. Neki kažu da Isus na križu bio radostan.
U svoj najvećoj boli, najtežoj mučnoj boli Isus je bio radostan jer je ipak imao tu utjehu da zna da njegova žrtva ima smisla jer će spasiti, po njoj će se mnogi spasiti, a među ostalima i ti i ja. Dakle, radost može biti prisutna i usred boli. To nije ona neka egzaltirana radost koja je samo u emocijama, osjećajima, što zna biti neki primjer iskrivljene duhovnosti, nego to je ona radost nutarnja, radost onoga koji ljubi i radostan je jer vidi da njegova ljubav ima smisla jer je neko prihvaća, jer neko živi od nje. Zatim, nasuprot srdžbi, koju smo rekli da je nekontrolirana ili ljutnja bez ljubavi, je blagost. Isus se blaga i ponizna srca. Dakle, promatram Isusa blagoga i ja malo po malo postajem blag. A dok to promatram, ono što mi pomažu, pomažu mi da promatram unutar sebe neke uzroke moje srdžbe. Što je prouzrokovalo moju srdžbu? I malo po malo s Isusom postajem svjesniji toga i postajem blag. Zanimljivo da nasuprot tih nemira ili takozvane akedije, kako su je zvali grčki monasi, je hrabrost. Dakle, hrabrost suočiti se sa stvarnošću života, makar nemam sve moguće darove koje mi za to trebaju. Hrabrost koja proizlazi iz povjerenja u Boga, koji sigurno vodi život čak i kroz suhoće. A suprotno od taštine i oholosti je jedna vrhunska uz ljubav, to zapravo je ljubav, krepost je poniznost. Poniznost, promatram Isusa poniznog, Isus je stalno bio ponizan i ja malo pomalo postajem takav. Dakle, govorili smo o kreposti umjerenosti, kreposti čistoće srca, kreposti darežljivosti ili velikodušnosti, zatim krepost radosti, blagosti, hrabrosti te poniznosti. Sedam kreposti koje su neki način odgovor na osam zlih misli, ako hoćete sedam glavnih grijeha. Steći te kreposti nije samo plod našega truda. One su i milost. Kombinacija mog truda, rekli smo, moga vježbanja i zatim Božje milosti. Evo, sad pozivam svakoga od vas koji želite krenuti u ova razmatranja o krepostima, broj 2, da izaberete jednu krepost koju vidite ili da ste manjkavi u njoj, ili da vam fali, ili da vas Bog poziva da na njoj radite. Da nju promatrate. Da promatrate u evanđeljima Krista koji živi tu krepost, koji je utjelovio tu krepost na najizvrsniji način i da u razgovoru s njime molite tu milost. Sad ću vam za pojedine kreposti dati neke dijelove evanđelja koje, ako ste izabrali tu krepost, možete razmatrati. Na način, kao što smo već rekli, bilo meditacije, bilo kontemplacije, gdje ulazite u tekst, gdje ga čitate više puta ako treba i onda promatrate kako tekst utječe na vas i o tome na kraju razgovarate s Kristom. Za vas koji ste želite malo pozabaviti krepošću umjerenosti, posebno u jelu i piću, predlažem tekst i ne samo jelu i piću, nego i o samoj darežljivosti, velikodušnosti, preporučam Matejevo evanđelje, 6. poglavlje, od 24. do 34. retka. Dakle, taj tekst poziva nas na povjerenje u Božju providnost. Bog koji je svemoguć, blag, blizak, koji sigurno vodi moj život usprkos svih uspona i padova. Neka se tom povjerenju odupiru moje neke želje ili željice. Povjerenje protiv gomilanja gramzivog stvari i osoba, povjerenje nasuprot neumjerenosti. Nemojte se brinuti, kaže tu Gospodin, što ćete jesti, što ćete piti. Vi radite svoje, kako znate i umijete, a ono što ne možete, to predajte u moje ruke. Za vas koji se više želite pozabaviti i boriti s bludom za čistoću srca, preporučam jedan jako lijep tekst Svetoga Pavla iz prve poslanice Korinčanima,
6. poglavlje od 12. do 20. retka. Tu Sveti Pavao kaže, dakle, prva poslanica Korinčanima, 6. poglavlje od 12. do 20. retka. Sveti Pavao kaže, tijelo vaše hram je Duha Svetoga. Dakle, tijelo, Isusu, Isus tijelu. Dakle, ide se na pozitivnim pristupom. Dakle, naše tijelo nije loše. Naše tijelo je dobro. Dolazi iz Božih, kao i naša spolnost, iz Božih ruku. Pa zar će tijelo Kristovo bludničiti? Dakle, mi nosimo Krista u sebi. Bog nam je stvorio i dao tijelo. Mi jesmo tijelo, ali nije ostao izvan njega samo, nego je prisutan u našem tijelu. Prisutan je kad god mi tijelom izražavamo neku zdravu intimu, prijateljstvo, ljubav, žrtvu. Tu je Bog prisutan. Zato tijelo naše je hram Duha Svetoga i nama prebiva Duh Sveti. Evo, kako koristim tijelo? Kako Isus koristio tijelo? Za mene, do kraja. Za vas pak, koji se više želite pozabaviti možda radošću, krepošću radosti, blagosti ili strpljivosti ili hrabrosti, evo dva teksta vam preporučam. Jedan je Matejevo evanđelje, 5. poglavlje od 1. do 12. retka. To su blaženstva. Dakle, blago vama, ožalošćenima i tako dalje. Dakle, Isus govori o sadašnjoj stvarnosti. Ako živiš svoju žalost s njim, ona će se pretvoriti u nešto drugo, ali govori o onoj stvarnosti Kraljevstva Božjeg. I jedan drugi tekst koji se više odnosi na sržbu je također Matejevo evanđelje, 5. poglavlje od 21. do 26. retka. Dakle, govori o sržbi. Ako dolaziš na oltar, imaš nešto protiv brata svoga, ostavi taj dar i idi pomiri se s bratom. Tko se srdi na brata svoga, ima svoje posljedice. Dakle, promatram to, donosim svoje sržbe tu i promatram tu blagost i strpljivost na kojime tekst evanđelja govori. A tko bi više malo pozabavio se poniznošću nasuprot taštine i oholosti, jedan tekst koji zapravo govori o tom stavu poniznosti je Ivanovo evanđelje, 15. poglavlje od 1. do 8. retka. Ivanovo evanđelje, 15. poglavlje od 1. do 8. retka, koji govori: bez mene ne možete učiniti ništa. Dakle, poniznosti treba prihvatiti da neke stvari možemo i puno toga možemo i dano nam je kao naravni dar, ali neke stvari trebamo nad naravnu prisutnost Božju i zato trebamo biti ponizni. A oholica to ne želi priznati, jer to mu se čini kao smrt njegovoga bića. Bez Gospodina ne možemo učiniti ništa. Kao loza na trsu. Dakle, evo, izaberite jedan od ovih tekstova i prođite ga u duhu kontemplacija koje smo već govorili. A sad ćemo kratko, samo ću vam dati točke još za jedan tekst iz duhovnih vježbi koji upravo govori o unutarnjoj slobodi, posebno protiv srebroljublja, protiv gramzivosti, lakomosti, škrtosti, ali i bilo koje druge navezanosti na ljude, stvari, neke svoje osobine koje su dane da služi, a ne da se njima uzdiše. I to je vježba koju Sveti Ignacije naziva Tri vrste ljudi i ona se nalazi u knjižici duhovne vježbe od broja 149 do broja 156. Vježba je ovakva ukratko. To je vježba, dakle, koja želi pokrenuti moju volju. Nisu dovoljne samo dobre namjere, nego ja trebam uložiti određena sredstva, obavezati se, zalagati, vježbati se, da bi moje srce bilo oslobođenije po Božoj milosti. Sveti Ignacije kaže, zamisli tri osobe, tri skupine ljudi koji su stekli neko bogatstvo, na primjer 10.000 eura. Ali te osobe su stekle to bogatstvo na neuredan način, na primjer, ili kladionicom, ili nekom prijevarom sudskom, ili tako dalje. I sve te tri osobe žele se neki način spasiti i ići po onome što je Božje.
Ali te tri osobe podijelile su se u tri skupine. Prva skupina se želi otresti te sklonosti prema toj stvari, prema tih 10.000 neuredno stečenih eura, ali ništa ne čine po tom pitanju. Dakle, imaju neke dobre namjere, ali ne laćaju se sredstava. Dakle, ništa. Oni su ostale u svojoj zarobljenosti. Ima li nešto u mom životu, može biti stvar, može biti osoba, može biti neki moj talent, bilo koje prirode, materijalne, duhovne, nešto što ja ne želim predati Bogu, a vidim da je nešto neuredno. To je prva skupina ljudi. Odnosno, te osobe žele, ali ništa ne čine. Druga skupina ljudi želi se otresti neurednih sklonosti prema tih 10.000 eura, ali oni ovako dolaze pred Boga. Evo, Gospodine, ja sam spreman učiniti šta god ti kažeš, ali u sebi ovako misle. Ali sigurno je tvoja volja da ja to zadržim. Dakle, nemaju slobodu pustiti da im Gospodin pokaže šta učiniti s time. Da li da zadrže, da li da ne. Ne, oni kažu ne. Ti dođi, Gospodine, tu gdje ja želim. Dođi ti u moju navezanost. Ne da ja idem prema tvojoj slobodi, nego sigurno je tvoja volja, neki sebe i zavaravaju tako, da ja zadržim ovaj pristup ljubomorni ovoj osobi, ovu zavist, ovu stvar, ovu stalnu tugu ako nešto izgubim i tako dalje. Sjeti se onoga bogatog mladića koji je rekao, evo Gospodine, sve sam učinio, radio, a Isus kaže, a daj ono bogatstvo tamo što si ostavio. I on ode žalostan. Vidite, ta žalost je znak da on nije bio spreman Gospodinu predati to bogatstvo. A treća skupina ljudi je to ona milost koju mi želimo. Želi se otresti neuredne sklonosti prema tih 10.000 eura, ali žele ići tamo gdje Gospodin. Dakle, ako Gospodin želi da zadržim to, ja ću to zadržati. Ako ti, Gospodine, želiš da ja dam te novce, ili tu stvar, ili tu osobu, ja ću je dati. Evo. I te osobe po Božjoj milosti stiču slobodu. Dakle, nije riječ ovdje da Gospodin želi da se oni riješe tih novaca. Nego samo je pitanje, jesam li ja spreman staviti svoju neurednu sklonost prema tim novcima pred Boga i onda ići tamo gdje me Bog vodi, po mojoj savjesti. Evo, stavi pred Gospodina nešto što vidiš da ti uzima radost, ti donosi žalost, brigu, tjeskobu, možda nekog člana svoje obitelji ne možeš pustiti u nečemu. Možda previše kontroliraš svoje dijete, pa si u strahu za njega ili obrnuto. Dođi pred Gospodina i moli ga za milost da možeš biti slobodan u tome. Pitaj ga šta ti, Gospodine, želiš, šta tvoja ljubav, gdje je tvoja krepost tu, gdje je tvoja sloboda. Dragi vježbenici ovih duhovnih vježbi, ovo je bilo drugo razmatranje trećeg dana o krepostima, drugi dio. Dobili ste predložena neka evanđelja koja su vezana za neku određenu krepost koju vi želite razvijati i preko nekih unutarnjih osjećaja. I evo, nek vam je u tome blagoslovljeno. Čujemo se u sljedećem razmatranju. S vama je bio pater Hrvoje Mravak u duhovnim adventskim vježbama koje nose naslov Spoznaj samoga sebe i svijet oko sebe, naslućujući uskrslu ljubav. Oni nad nama bdiju i strepe, oni se za nas brinu i mole. Nikada djeca shvatite mogu, koliko ih majka i otac vole. Nikada djeca shvatite mogu, koliko ih majka i otac vole. Oni su spremni trpjet do kraja, najveće žrtve za nas će dati. Makar bili na kraju svijeta, njihova ljubav uvijek nas prati.
makar bili na kraju svijeta, njihova ljubav uvijek nas prati. Poslušaj Božje riječi, kao braću voli sve ljude, poštuj oca i majku, da dugo živiš i dobro ti na zemlji bude. Poslušaj Božje riječi, kao braću voli sve ljude, poštuj oca i majku, da dugo živiš i dobro ti na zemlji bude. Tko ne voli svoga oca i majku, taj praznim svijetom ko slijepac luta, za njega nigdje spokoja nema, za njega nema nade ni puta, za njega nigdje spokoja nema, za njega nema nade ni puta. Poslušaj Božje riječi, kao braću voli sve ljude, poštuj oca i majku, da dugo živiš i dobro ti na zemlji bude. Poslušaj Božje riječi, kao braću voli sve ljude, poštuj oca i majku, da dugo živiš i dobro ti na zemlji bude. Poslušaj Božje riječi, kao braću voli sve ljude, poštuj oca i majku, da dugo živiš.